Rak vrata maternice, okrutna bolest koju prate poražavajuće statistike. U Hrvatskoj na godinu oboli i do 300 žena, a ne mali broj njih i umire od ove bolesti. Ironično, riječ je o jedinoj vrsti raka koja se u 99% slučajeva zna uzročnik, a to je humani papilomavirus. Uz današnju nekakvu edukaciju i mogućnosti dijagnostike i redovite kontrole pa HPV testiranja, takozvana HPV genotipizacija i slično, danas zaista nijedna žena ne bi trebala oboljeti od raka vrata maternice. HPV infekcija prenosi se spolnim putem, s time da snošaj nije preduvjet, jer se može prenijeti i izravnim dodirom. Infekcija je česta među spolno aktivnim osobama, a najčešće u adolescenata. Rak vrata maternice uzrokuju HPV virusi i to visokog rizika. Imamo preko 200 HPV tipova u svijetu poznatih do sada, možda će ih biti još. Njih 50-ak uzrokuje rak vrata maternice i u 99,9% slučajeva se on i potvrdi u analizi. Većina ni ne zna da je nositelj virusa, jer čak i kada se rak vrata maternice počne razvijati, on u svoje prve 3 faze nema nikakve simptome. Dijagnoza stoga može biti iznenađenje oboljelima. Apsolutno je dobro raditi HPV dijagnostiku, odnosno ispitivanje imamo li HPV ili ne, zato što on uzrokuje rak vrata maternice, a vrlo je laka dijagnostika, pristupačna, uzme se bris zapravo iz cerviksa ili rodnice. I taj HPV ne mora uopće biti odmah drama. Znači, 80% populacije svih nas je imalo ili će imati HPV. On je vrlo promiskuitetan, prenosi se spolnim putem. Liječnica Erceg Ivkošić poručuje da to ne znači kako će žena koja ima HPV odmah dobiti rak vrata maternice. HPV je virus i ne može se liječiti antibioticima, ali se mora raditi na vlastitom imunitetu kako bi on svladao HPV infekciju. Onda moramo, prestati pušiti ako pušimo, jer se pušenje i HPV isto tako jako vole. I svakako treba redovite kontrole PAPA testa. Znači, ako je PAPA test uredan, a mi imamo HPV, ok, znači radimo na ovim drugim imunim, recimo, terapijama, a PAPA test redovito radimo. Rano otkriven rak grlića maternice može se izliječiti. Još važnije, može se i prevenirati. Svakako je potrebno redovito raditi PAPA testove. Prema nekima svakih 2, čak negdje vani 3 ili 5 godina. Međutim, ja iz osobnog iskustva preporučujem mojim pacijenticama da se naprave 1 put godišnje. Postoji i nacionalni program za probir na rak vrata maternice. A čujte, kao i u svim nekakvim probirima, nažalost, većina se ne odazove. U Hrvatskoj od 2015. godine sve djevojčice i dječaci u određenoj dobi mogu se besplatno cijepiti protiv HPV-a, ali dio roditelja još oklijeva. Znači, kad se cjepivo pojavilo odmah na tržištu, tu negdje oko 2015. čini mi se godine, odmah su počele nekakve negativne konotacije po pitanju cjepiva protiv HPV-a. I šteta da je to tako. Cijepiti se mogu djeca prema tim propozicijama već od 9. godine, ali kod nas se obično procijepljuju u 8. razredu osnovne škole, dobije se cjepivo u 2 doze. Svakako preporučujemo cijepljenje i dječaka i djevojčica. Ako se osoba ne cijepi i zarazi, ako se bolest kasnije u životu ulaskom u spolni odnos ne otkrije i ne liječi u ranoj fazi, rak vrata maternice može se proširiti na limfne čvorove i obližnje prsne organe, što smanjuje mogućnost izlječenja. To dovodi i do tragične posljedice. I nažalost još uvijek nam žene umiru od raka vrata maternice, što, kako smo na početku rekli, ne bi trebalo biti.